Dobar dan, lijep pozdrav svima. Kako smo čuli danas na ovom okruglom stolu za istraživanje komunističkih zločina, ali ne samo komunističkih zločina, već zapravo svih oblika totalitarnih sustava, potrebna je politička volja. Dakle, potrebna je snažna institucionalna politička volja da se ta pitanja razriješe. U tom smislu ova forma okruglog stola je jedan dobrodošao dijalog koji bi trebao pokazati kako politički pluralizam, znanstveni pluralizam i u biti društveni pluralizam izgledaju. Mislim da je danas ovim izlaganjima na okruglom stolu data jedna široka perspektiva gdje smo imali priliku vidjeti između ostaloga kako izgledala industrija smrti u Sloveniji, ali i kako su naši, da tako kažemo, politički istomišljenici i oni koji su dijelili sličnu političku sudbinu, poput recimo baltičkih zemalja ili općenito zemalja iza željezne zavjese, u biti riješili pitanje komunističkih zločina, odnosno takozvano suočavanje sa komunističkom prošlošću. Ukoliko ćemo svi izvući neku pouku iz toga, danas sam radila komparativnu analizu kako izgleda, dakle, političko institucionaliziranje suočavanja s komunističkom prošlošću, primjerice u baltičkim zemljama. Ako će Hrvatska izvući neku pouku iz toga u smislu kako bi trebala dovršiti početke svoje tranzicije nakon pada Berlinskog zida, utoliko bolje. U tom smislu nastavak okruglih stolova sa nekim drugim temama također je nešto što željno iščekujemo, iako ciljano se započelo danas sa Slovenijom. Zašto? Zato što je Slovenija predstavlja u biti dan danas prostor koji je, na kojem su počinjeni masovni ratni zločini, gdje nije bilo nikakvih suđenja, gdje je očigledno počinjen najmasovniji gdje su očito počinjena najmasovnija ubojstva nakon Drugog svjetskog rata, dok su već povratkom iz Slovenije raznim križnim putevima na teritorij Hrvatske ipak ti zločini institucionalizirani. Dakle, već imamo nekakva improvizirana suđenja, iako i tu imamo masovna činjenja zločina, međutim, čini se da je najmasovniji zločin počinjen ipak na teritoriju današnje Republike Slovenije. U tom smislu zahvalni smo naravno kolegama iz Slovenije što čine ove napore da bi iskristalizirali i taj dio povijesne istine, a mislim da je na nama kao društvu da se pobrinemo za stvaranje okvira kulture sjećanja koja je i dostojanstvena i primjenjiva i prihvatljiva. Zahvaljujem. Hvala.